Dobro vam večer, dame i gospodo, dragi domaćini, dragi poduzetnici i poduzetnici. Doista mi je iznimna čast večeras biti ovdje s vama i istina je da kad smo razgovarali o ovoj večeri, odmah sam rekla da želim se naći s vama, želim razgovarati s vama. I ono čemu se posebno veselim je nakon ovih mojih kratkih uvodnih riječi, da kad maknemo ove stolice, doista malo porazgovaramo jedan na jedan i u manjim grupicama. Jer ono što mi je iznimno dragocjeno ovih dana je vaše iskustvo i vaše razmišljenja. Ja sam inače odrasla u obrtničkoj težačkoj obitelji u vrijeme tada komunizma, ali imam dojam da kad je riječ o odnosu prema poduzetnicima i uopće o načinu na koji funkcionira državna uprava i lokalna uprava, lokalna administracija, da se puno toga nije promijenilo. Nije se promijenio mentalitet koji još uvijek zazire od poduzetnika i smatra ih nekakvom ekskluzivnom klasom koja se odmiče od drugih. I ono što se nije promijenilo i što osjećam razgovarajući s ljudima u jučer u Virovitici, a svih ovih dana i posljednjih tjedana s mnogima u Hrvatskoj, je da naša državna uprava, pogotovo porezne i druge službe, još uvijek nisu servis vama i servis građanima, nego uporno traže nešto u vašem radu što bi našli da je krivo, kako bi vas mogli dovoljno, da tako, ponovno, da tako kažem, opaliti dodatnim porezima i sličnim nametima. Mi moramo definitivno mijenjati klimu u našem društvu. Hrvatska se nalazi u jednom razdoblju apatije, čega, beznađa. Vidite da smo svi postali nekako cinični, sarkastični, posebno mediji. I ja doista želim da jedna od temeljnih okosnica ovog našeg programa za bolju Hrvatsku bude upravo to preokretanje društvene klime i preokretanje Hrvatske i zemlje beznađa u Hrvatsku zemlju entuzijazma, optimizma, zemlju koja će krenuti boljim putem. Proputovala sam dosta svijeta. Od jedne od najsiromašnijih država u svijetu, Afganistana, do najbogatijih država i kraljevskih zemalja. I gledajući našu Hrvatsku, potencijale koje ima, od geografskog položaja, preko ravnica, gorja, mora, voda, šuma, vas ljudi, vas poduzetnika, obrtnika, seljaka, ribara, jednostavno ne mogu vjerovati da se danas možemo nalaziti na dnu ljestvice svih pozitivnih pokazatelja Europske unije, da nam je evo Europska komisija dala ne žuti nego crveni karton sada posljednjih dana, da stvarno moramo se sabrati i krenuti razmisliti kako ići dalje. To mijenjanje mentaliteta i zaziranja i klime je nešto u čemu će trebati pomoć svi u vas. To se neće dogoditi preko noći, ali to je moguće. Jer država ne može izvući zemlju iz krize. Državni aparat ne može. Mi svi znamo da projekti, javni radovi i slično mogu stvarati radna mjesta u određenom broju za određeno ograničeno vrijeme. Ali oni koji će izvesti zemlju iz krize, koji stvaraju dodanu vrijednost, koji stvaraju novu vrijednost, koji otvaraju nova radna mjesta, jeste vi poduzetnici, mala i srednja poduzeća, pa i velika. To konačno trebamo priznati sebi i to treba priznati država i vama treba olakšati uvjete poslovanja. Razgovaram i s mnogim stranim potencijalnim i trenutnim investitorima i dvije najčešće primjedbe koje čujem jesu prvo sporost sustava, dakle sporo izdavanje dozvola za otvaranje biznisa i uopće reagiranje na bilo kakve upite, a drugo je nepredvidivost. Meni stranci kažu, gledajte kod vas, ne samo da se zakon može promijeniti preko noći, nego se može dogoditi da vam je zakon isti, ali se promijeni čovjek koji je na tom radnom mjestu, pa ga on drukčije interpretira i sve nam pada u vodu. To moramo mijenjati. Moramo osigurati uvjete za ulaganje prije svega vas tu u Hrvatskoj, jer ako sami ne ulažemo u sebe, ako sami sebi ne vjerujemo, neće u nas vjerovati niti stranci. A drugo, isto tako moramo privući nove investicije i Greenfield i Brownfield i sve ostale, jer inače ovako tapkamo u mjestu i novim porezima, nametima, fiskalnim, parafiskalnim, može se privremeno puniti kasa
državna, međutim, zemlja neće krenuti naprijed. Ono što vam mogu jamčiti je da ću kao predsjednica posebno se zalagati za gospodarstvo, za gospodarski rast. Posebno ćemo ojačati, najavila sam da ćemo smanjiti ured predsjednika, odnosno predsjednice, ali ćemo ojačati onaj dio koji se bavi gospodarstvom i poduzetništvom i posebno odnosima s vama, primjedbama koje dolaze od vas, problemima s kojima se susrećete, izazovima s kojima se susrećete na terenu i barem jedan dan u tjednu svakog radnog tjedna posvetit ću vama, posvetit ću upravo tome. I spremna sam, kao što sam rekla, lupiti šakom o stol, ne samo predsjedniku Vlade i tražiti sazivanje tematske sjednice o gospodarstvu, nego otići na bilo koju najnižu razinu, pokucati, odnosno lupiti na vrata bilo kojem činovniku i reći što se događa s ovim predmetom, zašto se to ne rješava. Jer čini mi se da je to jedini način da te činovnike isto tako stavimo na stup srama, ako ne rade svoj posao odgovorno prema vama i prema svima nama, da je to jedini način da uvedemo reda i da ljudi konačno počnu shvaćati da je osobna odgovornost, ne samo prava, nego i obveze činovnika koji moraju biti servis građana, da je stup razvoja učinkovite administracije i pretpostavka za bilo kakvo ulaganje i razvoj hrvatskog gospodarstva. Ja neću večeras duljiti u svojem govoru, kao što sam rekla, rado bih čula vaša osobna iskustva, vaše savjete, vaše primjedbe, jer program koji gradimo, kojeg ćemo objaviti sljedećeg tjedna, 11.11. u 11 sati, kao okosnica će biti bolji život za bolju Hrvatsku, a to je svakako gospodarski preokret, gospodarski zaokret, jer bez toga nema puta naprijed. Ali bih voljela da taj naš program bude protkan doista živim pričama i živim primjerima, jer to u konačnici svima nama daje i inspiraciju i ideje kako krenuti dalje. Ja nisam po profilu gospodarstvenica, ali to nije niti potrebno. Dovoljno je imati i srca i sluha i biti dobar menadžer i vjerujem da u gospodarstvu možemo puno učiniti. Ne vjerujte! Koji kažu da su ustavna ograničenja i da se ne može ništa učiniti. To nije točno. I Ustav daje sasvim dovoljno prostora predsjedniku, odnosno predsjednici, da učini puno za sve vas, ali ponajprije činjenica da je predsjednica države taj korektiv u društvu koji mora davati inicijative, koji mora otvarati pitanja, progovarati o njima, ne razmišljajući o vlastitom rejtingu, nego o rejtingu države, o rejtingu našeg gospodarstva i u životu svih naših građana. Evo, hvala vam lijepa i pozivam vas večeras da mi se pridružite u tome, veselim se našem druženju i želim svima puno uspjeha u poslu i svako dobro. Hvala vam.